Mnogi sveci, kroz sve spise i učenja, naglašavaju kako naša kuća treba izgledati. Naglašavaju duhovne aspekte doma. Kako bi kuća trebala biti mjesto ljubavi, mira, molitve i zajedništva. Ivan Zlatusti rekao je: neka vaša kuća bude crkva, jer vi ćete odgovarati za duše svoje djece, svi koji u njemu obitavaju. On ne govori o estetici, već o duhovnoj atmosferi. Kuća bi trebala biti prostor gdje se njeguje vjera, moral, ljubav, zajednica, poput crkve. Izgled kuće nije toliko važan koliko je njen duhovni karakter. Njen izgled nije toliko važan koliko je važna atmosfera koja prebiva u njoj. Slično ovome je Sveta Faustina Kowalska u svom dnevniku opisuje unutarnji duhovni dom. Da naše srce treba biti mjesto gdje Bog prebiva. Isus je rekao da želi da njeno srce bude njegova kuća, što se može simbolički primijeniti na fizički prostor kuće kao odraza unutarnje svetosti. Isus je govorio o potrebi da se duša pripremi kao kuća za njega, kroz molitvu, pokoru, milosrđe. Jedna od poznatih poruka koja je zabilježila u dnevniku, Isus se govori: želim da tvoje srce bude moja kuća, moj dom, i ću prebivati s radošću. Ona je naglašavala važnost unutarnjeg duhovnog doma. Naša srca budu mjesta gdje sam Bog prebiva. Terezija Avljska pisala je također o unutarnjem dvorcu duše, što bi se metaforički moglo primijeniti na dom. Ali ako našem srcu prebiva Isus, to će se odraziti na van. Katolička tradicija često naglašava da naš dom treba odražavati vjeru, prisutnost križa, svetih slika ali molitvenog kutka. Drugi sveci poput svetog Josipa, koji je zaštitnik domova obitelji, povezuju se s kućama kroz svoju ulogu. Kako vjernici treba zaštititi sve kuće, kako demoni u njih ne bi mogli ulaziti? Napravite od svog doma sveto mjesto. Da bi domovi obavezno trebali biti blagoslovljeni. Kada se u kutovima kuće stavi blagoslivljena, egzorcizirana sol. Sveta voda i sveta sol zaštititi će vašu kuću. Često blagoslivljajte prostore. Pospijete egzorciziranu sol uglovima po podu. Uzmite blagoslovljeno ulje i napravite znak križa na vratima, prozorima i navratnicama. Puštajte da gore ančent. Kad su u vašem domu umjesto riječi svađe i grubosti govore riječi ljubavi i poštovanja, demoni to neće moći. Kad atmosfera vašeg doma odražava da služite Bogu. Neka prostorama vaše kuće često odzvanja krunica milosrđa, koji su predao Svetoj Faustini nakon ona pozivala. Ali neka je odzvanja milosrđe prema drugim članovima vaše obitelji. Sve to stvara atmosferu. Riječi koje se kući zgovaraju, stvaraju nevidljivu atmosferu. Kad svađa uđe u kuću, negativne riječi se odnesu i prizivaju demone. Stoga neka atmosferom vaša kuća odzvanjaju riječi ljubavi, poštovanja, mira i molitve.